tim vremenima izazovnih 1991. veliki broj Hrvata iz Vojvodine je pod pritiscima morao napustiti svoj dom. Svoj novi dom su pronašli većinom u Republici Hrvatskoj, ima nas razasutih svugdje. Negdje oko 40.000 Hrvata, procjenjuje se da je 1990-ih, otišlo iz Vojvodine i pronašlo svoj novi dom negdje drugdje. Sad su pred nama neki novi izazovi. U ono vrijeme je trebalo zbrinuti sve te ljude koji dolaze, pomoći im, riješiti dokumente, domovnice. S nama su došli i ljudi koji su drugih nacionalnosti, Mađari, Slovaci, Njemci i srpske nacionalnosti koji su bili često puta izmiješanih brakova. Mi smo se u to vrijeme skrbili za sve njih, jednako kao i za Hrvate, brinuli smo se za sve te ljude koji su s nama došli. Ta vremena i ti izazovi koji su tad bili su iza nas, hvala Bogu, i nadamo se da se neće više ponoviti slične stvari, a sad su pred nama neki novi izazovi. Mi želimo u ovom trenutku biti most koji će povezivati našu zajednicu koja je ostala i opstala u Vojvodini, unatoč te nemalim izazovima često puta, sa maticom u Republici Hrvatskoj i pomoći da prezentiramo hrvatskoj javnosti sve ono što su oni stoljećima tamo njegovali i na kulturnom, na tradicijskom i svim drugim poljima. I tu smo iznimno ponosni jer mislimo da hrvatska zajednica u Vojvodini je ostavila veliki trag u polju u kojem je živjela i djelovala i da možemo biti ponosni na taj dio u velikom mozaiku hrvatske kulture i sve opće značajan doprinos su dali Hrvati iz Vojvodine sa svojim stavom. Danas je to situacija nakon tih 90. godina, nadali smo se da će se i prije stvari normalizirati, evo sretni smo što su unazad godinu dana vidi određeni napredak i tamo. Kod nas u Hrvatskoj već nekoliko desetljeća unatrag, srpska nacionalna manjina pa tako i sve druge manjine koje su tu imaju određena prava s kojima smo mi ponosni da ih Republika Hrvatska je ponudila i da oni mogu baštiniti ta prava. I kao što evo spomenut ćemo, srpska nacionalna manjina ovdje ima 3 zastupnička mjesta u skupštini u Saboru Republike Hrvatske, dok hrvatska nacionalna manjina nema niti jedno mjesto, nažalost, zajamčeno u skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srbije. Točno je 16.10. dan rođenja bana Josipa Jelačića, ujedno i dan grada. Pa odmah na početku svim našim zaprešćankama i zaprešćanima želim sretan dan grada. Zašto smo ovdje danas? Jer je Jelačić na neki način središte ili centar mitsko-simbolskog kompleksa, zapravo i kulture i tradicije ovog našeg kraja i grada. Čovjek koji je kao političar i vojskovođa obilježio veliku povijest ne samo Hrvatske nego ovog dijela Europe, koji je Hrvatsku uveo u građansko društvo, koji je formalno ukinuo feudalne odnose, koji je sazvao prvi zastupnički sabor i koji je nakon više stotina godina objedinio hrvatske povijesne zemlje. I ova 29. obljetnica je osobito važna, ja bih rekao i simbolična, jer smo mi u ovoj godini krenuli u obnovu novih dvorca, gospodarskih zgrada na aleji Đure Jelačića. Čak smo u dane grada imali jednu lijepu izložbu posvećenu banu Jelačiću u novo obnovljenom pučkom otvorenom učilištu poznatog hrvatskog slikara i profesora na akademiji Tomislava Buntaka. Mislim da smo tijekom ovih dana grada učinili jedan, ja bih rekao, veliki kvalitativni pomak po pitanju kvalitete života u našemu gradu, otvorili novu glazbenu školu, obnovili pučko otvoreno učilište, u obnovi smo, kao što sam već rekao, novi dvora, a eto, za godinu dana možda nas očekuju još neke lijepe stvari.